kao istoričarka umjetnosti, kao Bosanka, kao Sarajka, ja zaista imam problem da prihvatim da muzeji, da umjetnost, da kultura, umjesto da se gradi, umjesto da raste, umjesto da, da je, da nam pomaže da preživimo što smo preživjeli, da preživimo ovu tešku stvarnost, da je popravimo. Ja ne mogu da vjerujem da nam je sve gore i gore u tom smislu. Pa ovaj grad je bio sposoban da spasi svoje kolekcije tokom rata. Ova kolekcija je bila sposobna, zahvaljujući Enji i ljudima koje je okupio oko sebe, da se čak formira za vrijeme rata. I sad je mi uništavamo u miru. Zaista, zaista, kao čovjek, kao, kao osoba koja je iz grada s kojim živi već dovoljno dugo, kao osoba u gradu koji to, ima toliko časnu i slavnu prošlost i toliko dugo postoji kao jedno središte civilizacije, jedno središte susreta kultura koji uništava sam sebe praktično. Mi jedemo sami sebe, mi ćemo dokusuriti sami sebe, svi mi koji smo preživjeli, vjerovatno samo mislimo da smo preživjeli svo razaranje koje je iza nas, ako se desi da dozvolimo da propadne nešto u čemu nas je podržao cijeli svijet, da propadne naš ugled. Ja se sjećam da smo za vrijeme rata razgovarali o tome kako smo se šokirali, ne samo zbog nestajanja ljudskih života, nego i zbog sistematskog uništavanja kulturnih dobara. Brinuli smo se, hoćemo li kao narod uopšte, čak i ako fizički, biološki preživimo, biti sposobni da preživimo bez kulture, bez naših spomenika, bez naše prošlosti, a sada uništavamo ono najdragocjenije čime su nas ljudi podržali. Ništa se ne bi desilo značajno ni sa vojnom intervencijom, ni sa ovim, ni sa onim, sa oružjem, ovaj bi se narod odbranio, mi bi svejedno biološki nekako ipak preživjeli, bar neki od nas. Ali zaista, zaista, ozbiljno mislim da nećemo preživjeti ukoliko ne zaustavimo propadanje, ukoliko ne zaustavimo gubitak našeg integriteta, našeg identiteta u stvari kao bića koja su kulturna, koja zavise od kulture, zavisi svako. A mi imamo nešto, imamo, kažem, ponavljam se, imamo prošlost na koju se naslanjamo, imamo sadašnjost koja je, da tako kažem, milostiva bila prema nama. Imamo podršku cijelog svijeta i šta radimo s njom? Ja ne znam, nemam prave riječi da izrazim užas zbog te činjenice.